U Sarajevu je naša Arduana Pribinja. Arduana, čuli smo jedan od argumenata. Koji je konkretni CIK-ov zaključak, i to 5 dana nakon izbora i brojnih primjedbi na regularnost i kašnjenje sa rezultatima? Opći zaključak Centralne izborne komisije Dalija je da su političke stranke direktno odgovorne za ovaj haos koji je nastao nakon izbora u Bosni i Hercegovini i za neregularnosti koje su se dešavale na biračkim mjestima i za sporo brojanje glasova nakon izbora. Imamo ovdje jednu situaciju gdje određene političke stranke optužuju CIK za brojne neregularnosti tokom izbornog procesa, a CIK im sada odgovara, pa čekajte, nezakonito postupanje isključivo dolazi od članova biračkih odbora. Zbog tog nezakonitog postupanja članova biračkih odbora mi danas još uvijek nemamo rezultate sa biračkih mjesta, a članove biračkih odbora imenuju upravo političke stranke. Dakle, jedna vrlo zanimljiva situacija. Kažu da se po prvi puta susreću sa ovakvim problemima i da su oni mogli biti izbjegnuti, da su uvaženi prijedlozi Centralne izborne komisije za izmjenama izbornog zakona i prijedlozi za unapređenje izbornog procesa, koji su između ostalog podrazumijevali uvođenje skenera. To je CIK predlagao još 2017. godine, i da su se uvažili ti prijedlozi, danas se Bosna i Hercegovina ne bi suočavala sa ovakvim problemima. Ono što je u principu možda najviše zabrinjavajuća poruka koju smo čuli na ovoj preskonferenciji koju Centralna izborna komisija organizira 5. dan nakon održavanja izbora, pazite, ovo je prva njihova preskonferencija nakon izborne noći, jeste da oni praktično uopće ne znaju kako implementirati izborne rezultate, posebno u dijelu koji se odnosi na popunu Doma naroda. Od članova Centralne izborne komisije mi smo vrlo otvoreno čuli i otvoreno su, odnosno priznali, da ih je iznenadila i zbunila odluka visokog predstavnika donesena u izbornoj noći u intervenciji u izborni zakon, i da sada formula za popunu Doma naroda, odnosno konkretno uredba ili provedbeni akt o implementaciji izbornih rezultata kojeg je CIK donio 2018. godine, više apsolutno nije primjenjiv. Čak nije jasno ni da li će ga donijeti Centralna izborna komisija ili će ga donijeti, kako oni kažu, neko drugi. Ko bi to drugi mogao biti, apsolutno nije poznato. Dakle, to može uraditi ili CIK ili opet visoki predstavnik. Od predsjednika CIK-a smo čuli kako on lično apsolutno ne pozdravlja ovu odluku visokog predstavnika, posebno, kako je rekao, ne cijeni njen tajming u trenutku kada se oni moraju baviti ovim izbornim problemima i rješavati probleme koje im dolaze od biračkih odbora, neriješenih brojnih pitanja koja su proizišla iz ranije odluke visokog predstavnika. Visoki predstavnik je donio jednu odluku koja je potpuno zakomplicirala ne samo, dakle, noć, izbornu noć, nego dovela pod znak pitanja i implementaciju izbornih rezultata. Hvala ti puno, Arduana. Pratimo naravno sve i dalje uživo iz Sarajeva, Arduana Pribinja.